Pozdrav, ja sam Filip Fučić, ja se bavim dizajnjem cijena. Ako za svoju uslugu ili proizvod točno znate koju ćete cijenu staviti, zašto ćete ju staviti i kako ćete ju dignuti kada vam to bude trebalo, ovaj seminar koji smo danas radili vam ne treba i nemojte se prijaviti na njega. Danas sam radio s ljudima kojima je to trebalo i koji su sa velikim uspjehom otišli, to je sve što ću reći. Pozdrav.